Drugi, Eduza Show Unplugged u suradnji sa prodajnim trening centrom. Ima jedan lik na LinkedInu koji mi je prije par tjedana gleda Eduza Show i čita moje postove i od milja me lijepo nazvao ženom nabubrenog mozga. I baš me zanima što bi lik rekao, evo da vidi cijelu ovu dvoranu, vas, jer u pravom najboljem smislu imamo ovdje 80-ak ljudi nabubrenog mozga. Vi ste ovdje stručnjaci, pružatelji intelektualnih usluga, edukatori, konzultanti, mentori, coachevi, stručnjaci svih vrsta. Ili što bi naši hejteri rekli, prodavači magle. I da mora nešto promijeniti. To čak nema veze s prodajom, to ima veze s marketingom. Imate li dokaze u vašem biznisu za dolje i desno, za ne znaju i ne želimo? Razmislite. Imamo li dokaze? To nije ono što vam izlazi iz usta, to je ono što stavljate ispred ljude na stol. Na neki način. Koji će se sad baš sudjelovati u nečemu, a ne zna još o čemu se radi. Ima li takvih ljudi ovdje? Asti, gospaj. Jedno 10 ljudi, molit ću vas, ali staćete tamo. Vi ste hrabri na riječi. Evo, ovo je već prva lekcija o stavu. Nekad se moraš odvaditi od prodajnje, znaš, pa onda kod ide da ide. Kreće after, ko želimo neko ostane, još jedan lijepi pljesak za Danijela. Ljudi, idemo se malo zabaviti, sad gasimo sve kamere i popijemo i pojedemo sve što ostane.